Još 74 ljudi oboljelo je od koronavirusa u Brodsko-posavskoj županiji. Od početka epidemije ukupno su tako zaražene 7292 osobe i po tom broju 10. smo županija u Hrvatskoj. U Brodskoj općoj bolnici preminule su još dvije žene starosti 83 i 84 godine. Brojke dosta osciliraju dana do dana, ovisno naravno o broju testiranih osoba, ali i o broju i brzini obrađenih nalaza, kako na našim PCR uređajima u dvije naše županijske bolnice, tako i onaj dio koji se šalje u kliniku Frane Mihaljević, ali evo nekakva sedmodnevna incidencija se ipak smanjuje i možda možemo i zaključiti da se situacija pomalo i primiruje. Je li to smirivanje efekt dosadašnjih restrikcija i epidemioloških mjera? Vrijeme će tek pokazati jer... I za nas su božićni i novogodišnji blagdani kada je bilo povećano druženje unutar obitelji, naravno u zatvorenim prostorima. Isto tako i ova situacija sa potresom u Sisačko-moslavačkoj županiji gdje je puno naših ljudi tamo naravno išlo, odvozilo humanitarnu pomoć, išlo pomagati i raditi na raščišćavanju. Vidjeli smo da je tamo velik broj ljudi i to se isto na neki način može negativno odraziti na širenje koronavirusa. A sve dosadašnje epidemiološke mjere na županijskoj razini odlučio je Nacionalni stožer civilne zaštite, produžuju se do kraja siječnja. Evo, mogu podsjetiti se te županijske mjere odnose na zabranu posjeta u socijalnim ustanovama, u domovima za stare i nemoćne osobe, na određene preporuke koje se tiču udomiteljskih obitelji i obitelji sa malodobnom djecom, te imamo jednu mjeru koja se odnosi na profesionalne umjetničke predstave i priredbe, kinoprojekcije na kojima može biti maksimalno 50 osoba, što je mjera koja je strožija u odnosu na mjere iz nacionalnog stožera. U prosincu donesene mjere koje se odnose na cijelu zemlju ističu 10. siječnja, ali... Prema svemu sudeći, zbog ovih razloga i blagdana i potresa u Sisačko-moslavačkoj županiji, realno je očekivati da će se mjere produžiti za još određeno vrijeme. Pa ako ste mislili da ćete već u ponedjeljak na kavu u svoj omiljeni kafić, vjerojatno ništa od toga. Za sada ćemo vjerojatno ostati bez rada ugostiteljskih objekata, ostat će još uvijek u zoni zabrane, no to je u ingerenciji Nacionalnog stožera. Je za očekivati da će mjere biti produžene i da je ono što je bilo u zabrani rada ili pod ograničenjima, da će se tako i nastaviti još određeno vrijeme. Što se tiče kršenja mjera, iz županijskog stožera kažu kako su najviše takvih slučajeva posljednjih nekoliko tjedana zabilježili u domeni rada trgovačkih centara u kojima je i dalje ograničen broj kupaca. Vidjeli smo iz tjednog izvješća naših inspektora civilne zaštite da upravo u segmentu trgovina imamo najviše kršenja tih mjera, odnosno toga ograničenja, i evo, to je nešto na čemu će vjerojatno i Nacionalni stožer možda i postrožiti određene mjere, ali moramo znati da trgovački centri, trgovački lanci, da je to nešto što je bitno za opskrbu stanovništva kako prehrambenim proizvodom, tako i ostalim kućnim potrepštinama, i ne možemo ih jednako tretirati kao i ostale gospodarske subjekte jer su važni za opskrbu stanovništva, no to naravno ne znači da oni trebaju i smiju kršiti mjere koje su propisane. Iza nas su veliki blagdani. No u crkvama i na vjerskim obredima, ističe načelnik Bošnjaković, nisu zabilježeni slučajevi kršenja epidemioloških mjera. Mislim da i naše župe i župnici dosta ozbiljno pristupaju tom i odgovorno tom problemu, sami i vjernici, tako da vjerujem da tu neće biti problema. Neće, budemo li se i dalje odgovorno pridržavali svih propisanih mjera zaštite i samozaštite, te vodili računa o svome i zdravlju drugih ljudi, poručuju iz Stožera civilne zaštite. Naravno, uz cijepljenje koje je započelo i koje je u tijeku, kako bismo ovu epidemiju stavili pod određenu vrstu nadzora. Zimsko je doba, puno se zadržavamo u zatvorenim prostorima, treba minimizirati naravno i sve moguće vrste druženja, i sa tim spektrom svih mjera, od mjera predostrožnosti, mjera samo kontrole i samočuvanja, ćemo pridonijeti i čuvanju sebe i svoje obitelji, a i šire društvene zajednice od širenja zaraze.